Evo, dobar dan svima. Hvala što ste se okupili na današnjoj press konferenciji koju smo organizirali, jer smatramo da cijela ova situacija oko energetike treba dobiti nekakav svoj epilog. Bezbrižno hvarsko ljeto je gotovo, dolazi ozbiljna jesen koju najavljuju i ekonomski i energetski stručnjaci. Pune se polako radijatori i dolazi nam još teža zima, što se već polako vidi i po burzama i po cijenama energenata, s obzirom da svi ćemo trebati te energente, a evo na najvišim pozicijama unutar hrvatske energetike se nalaze ljudi koji plin procjenjuju za 1 cent, a svoje vlastite nekretnine procjenjuju na više milijunske iznose. Naravno, riječ je o Frani Barbariću. Očekujemo epiloge iz razloga što ovo prate sada i strana veleposlanstva koja su me kontaktirala i koja nas kontaktiraju, jer nije neuobičajna praksa da se ovakvi slučajevi događaju, korupciju u energetici i u zemljama unutar Europske unije i šire. Međutim, takve priče uvijek dobivaju svoje epiloge i nemoguće da se na ovakav način javni novac troši i da se jednostavno da se pokuša ovakva jedna afera samo zagasiti. Dakle, rekli smo da dolazi jesen i očekujemo odgovore u smislu da se razriješi cijela ova situacija, jer Most se sa energetikom dosljedno bavi od samog početka mandata. Bili smo uporni, bili smo revni, istraživali smo teške teme. Prošlo je već više, evo, skoro 2 godine od kada sam osobno pitao premijera Plenkovića za brojila. Tada mi nije znao odgovoriti i do dan danas mi nije odgovorio na pitanja koja smo mu postavili, zbog čega se na onakav način izvlače novci iz hrvatske elektroprivrede i to opet završava na računima istih aktera koji se pojavljaju i iza brojila, i iza plina, i iza nekretnina itd. U 5. mjesecu ove godine smo postavili pitanje vezano za Barbarićevu vilu. To do dan danas još nema nikakav epilog, a s druge strane državni inspektorat je rekao da je to bespravno izgrađena i ilegalna vila. Dakle, do dana današnjeg još ne znamo šta se događa i zbog čega. Zbog toga već predsjednik uprave Hrvatske elektroprivrede nije napustio tu poziciju, zbog čega nisu podignute optužnice protiv takve jedne osobe. I naravno, na kraju, šećer na kraju, afera plin za 1 cent, koja je dobro prodrmala državu, gdje su i ljudi sami shvatili da im se prodaje priča, a s druge strane se igračima koji su povezani i na samog Barbarića, ali i na Plenkovića, dobivaju taj plin za 1 cent. I to umirovljenici isto znaju postaviti pitanje u samom tramvaju, kako to da Vujnovac može dobiti plin za 1 cent, a mi ne možemo dobiti plin za 1 cent, ili kako to da su poduzetnici morali platiti cijelu energetsku krizu, odnosno prošlu godinu, gdje su im nabili cijene samih energenata, pogotovo u industrijama koje mi smatramo razvijati kao nekim strateškim industrijama, kao što je to primjerice IT, a s druge strane, Pavo Vujnovac dobije taj isti plin za 1 cent, s tim onda novcem se pune naslovnice u medijima kako je to nekakav super, super uspješan poduzetnik, a zapravo su to sve naši novci, sve je to naš prirodni plin koji bi trebao biti u našim radijatorima, novac od toga bi zapravo mi trebali dobiti, a ne da nam se pred licem javnosti govori kako nam se sve daje, servira, a zapravo sve to više struko plaćamo kao porezni obveznici, što nam se najavljuje kao potrošačima. Od premijera koji pretendira na europske pozicije, naglašavam, europske veleposlanstva i neka šire, ozbiljno prate sada ovu priču, se očekuje da ove sve priče dobe svoj epilog. Jer u protivnom, ono što premijer Plenković šalje signal cijelom društvu, jest da je kriminal dozvoljen, da svako može onda raditi što god hoće u ovoj Hrvatskoj i ukoliko si blizak njemu ili ostalim ljudima koje on postavlja, možeš se ponašati onako kako god ti hoćeš. Mislim da to treba stati tome na kraj i da jednostavno, s obzirom na ozbiljno situacije koje imamo, s obzirom na činjenicu da se ne vidi epilog rata u Rusiji i Ukrajini, što će se sigurno odraziti na energetiku cijele Europe, da ovo se mora zaključati, da se ovo mora podvući linija
i da možemo ući u mirnije zapravo u period koji je ispred nas, jer nije sve jedno tko vodi najvažniju energetsku kompaniju u Republici Hrvatskoj. I još nešto što mi je sad pada na pamet kako iznosim ove činjenice, htio bih vam samo ukazati kako su zapravo Hrvatska elektroprivreda, odnosno HEP, je kompanija koja je glavni core business zapravo električna energija, to je sam naziv te kompanije. Ona je osiromašena putem plina, koji nije glavni posao Hrvatske elektroprivrede. Što znači da je to sustavno bilo pripremano da se kompanija kao takva, da joj se smanji vrijednost i da onda netko samo dođe, pa kao što je bio slučaj u Petrokemiji, Agrokoru, INI, dakle i svim tim poduzećima što smo imali prilike gledati ranije u povijesti hrvatskog gospodarstva, da onda samo neko bagatelno preuzme takvu jednu kompaniju koja je itekako važna i jer se odražava na račune svih naših građana. Evo, toliko od nas.